Roswitha. Hvala lijepo. Evo vidite koliko je važno nama iz Hrvatske Jadransko more kad se svi javljamo ove kasne sate za riječ. Svakako tu se radi o Jadranskom moru kojemu gravitiraju, kao što smo već čuli, tri zemlje, Hrvatska, Slovenija, Italija, koje su članice Europske unije, ali i o Jonskom moru gdje je Grčka. Mi također dvije zemlje koje gravitiraju isto Jadranskom moru, to su Bosna i Hercegovina i Albanija, također jedna od njih zemlja kandidatkinja, i Crna Gora, naravno, koja je zemlja kandidatkinja, Bosna i Hercegovina i Albanija, za koje bismo, naravno, željeli također ih vidjeti što prije u našem društvu. Dakle, vrlo je važno da imamo integrirano upravljanje ovim prostorom. Nedavno smo na Odboru za zaštitu okoliša raspravljali o integriranom upravljanju prostorom oko pomorskim pojasem. Smatram da su to dva kompatibilna područja i da je vrlo, vrlo važno kako ćemo se postaviti prema održivom razvoju. A budući da dolazim iz Dubrovnika, iz područja gdje imamo proizvodnju školjki i u kojemu je jedno zaštićeno područje Malostonskog zaljeva, smatram da će biti vrlo važna ovaj akcijski plan koji ćemo uskoro usvojiti. Hvala lijepo. Danke. Für die Kommission, Frau Vizepräsidentin Reding. President, first thank you to the rapporteur, Mr. Milana, for this very important contribution, and the Commission welcomes